Pozdrav svima. Zimu sam se obratio ljudima iz Hrvatske i šire. Oni koji me duže prate znaju da sam uglavnom pomagao ljudima kroz usluge web dizajna, prodaju vlastitih digitalnih proizvoda i preporuke. Isto tako nisam često pričao o različitim projektima. No jedan projekt posljednjih mjeseci je zaista zadržao moju pažnju. A zašto? Zbog zajednice, transparentnosti i zbog toga što sam ovdje našao odgovor na mnoga pitanja na koja nisam nailazio u jednom projektu. Tako da ću sve češće pisati o ovome. Zašto može vama značiti ovaj projekt? Možete saznati čitajući moje članke. Posvetio sam dakle čitav sajt ovoj tematici i možete zapratiti putem mog bloga. Također za one koje zanima, pretplatite se na moj YouTube kanal i newsletter. Pozdrav svima!